Evo, gospodine Čengić, nalazimo se na mjestu tragedije koja se dogodila prije 30 godina vašoj obitelji. Ovdje su četnički zločinci prije točno 30 godina ubili vašu obitelj, odnosno vašeg brata, vašu nevjestu i njihovo dvoje malo djece. Danas obilježavamo 30 godina tragedije i ako možete ispričati vaša saznanja, što se dogodilo tog kobnog dana, što je sa zločincima i da nam ispričate sve o tom užasnom događaju. Eto, sami ste rekli da je danas obljetnica 30. Godišnjica toga monstruoznog zločina srbočetničkih postrojbi i Martićeve milicije, takozvane Krajine. Oni su toga današnjeg dana 18.1.1992. upali ničim izazvani u tu nedužnu obitelj koja ma baš nije ničemu kriva, nego jedino što je bila hrvatska obitelj. Oni su upali na vrata kuće gdje je majka Nevenka upravo dicu spremala za počinak navečer oko 8 sati. Upali su na vrata i jednostavno su Damir imao, koliko je on izjavio to istražnim organima. Damir je zločinac koji je počinio koji je prvi pucao u tu pokojnog brata i starijeg sina Slobodana sa nekim navodnim, to je skraćena verzija, oružje lovačke puške i tako ga pokosio njega i starijega sina Slobodana. Oni su pali odmah pokošeni rafalom. Kasnije su pucali u Nevenku, majku i mlađega sina Gorana, koga je ona držala u naručju. I tako dok su oni nakon monstruoznog toga hica išli u daljnje pretraživanje kuće, misleći da su svi mrtvi. U to se majka je uzela toga, još je bila pri sebi, uzela je toga dok su oni tražili navodno oružje. Brat to nikad nije imao oružje, ni se tim kada služio. Oni su i znali to, ali to je bila njihova hrabrost i takozvana hrabrost. I tako da je majka uzela mlađega sina i iznijela ga ovdje baš u portun, jedan ispod gusterne, misleći da se sakrila kad su oni, kaže, završili taj ubilački pir, su zapalili prostoriju skupa sa starijim sinom i njegovim ocem Dragom. Kasnije su išli u pop, vidjeli su, primijetili su da nema majke i to mlađega djeteta, sina, išli su u potragu i čuli su njezino hroptanje u tom portunu i kad su je pronašli, uzeli se za kosu i izvukli je kod ovoga tu stabla i tu su zakladili. Znači, dovršili su taj ubilački pohod, tu su zaklali Gorana i nju su na svirep način. Gospodine Vlado, oni su nakon toga nastavili i palili su ostale kuće Hrvata, zapalili su sve ostalo, počinili su daljne zločine. Zašto su oni to napravili? A oni su to napravili to samo da što su ljudi Hrvati. Toliko je bila ta mržnja prema hrvatskom narodu u to vrijeme. Jer oni jednostavno nisu mogli zamisliti da će to biti hrvatska država. Ali oni su naučili vladati to da oni budu sve i svašta. Tako su vjerojatno navikli sve ove puste godine za vrijeme Jugoslavije, one i prve i druge. Samo zato što su to ljudi Hrvati. Bilo je cilj istrebiti sve jednoga Hrvata do zadnjega. Kaže, nakon njihovog ubojstva su išli dalje, još par ljudi je tu ostalo, zapali su kuće, ajde nekako su
jadni ljudi tu se uspjeli skloniti, primijetivši, što su primijetili da se nešto sprema. Pa eto, izvukli su nekako žive glave. Recite, što je bilo sa tim četničkim zločincima? Jedan je izručen, osuđen je... Pa jedan je uhvaćen, to je bilo, mislim, 98. Odležao je 15 godina. Pa on je odležao, osuđen na 15 godina, ali nešto pomilovanje, nešto ovo, mislim da nije negdje oko 12 godina. Ovaj drugi je u Srbiji, krije se. Oslobodan je u Srbiji, negdje se krije, tamo je izgleda još. Za njega osjećaj se najsigurnije. Pričali ste nešto da je i neki treći, da je čak to prema vašim informacijama otišlo u zastaru? Pa treći je ovaj bio Nebojša Travica, on je koliko sam ja čitao i koliko to pratim, koliko se razumijem u to naše pravo. Kao nakon obnovljenog postupka da je državno odvjetništvo nešto nije u roku predalo optužni prijedlog prema sudu. I to je kao tako otišlo. U zastaru, znači otišlo je u zastaru iz nebrige državnog odvjetništva. Ono, jednostavno se nije napravilo u roku ono što je trebalo napraviti. Kazali ste mi prije kad smo bili na groblju na polaganju vijenca da ti zločinci, da su to zapravo bili kokošari koji se nisu htjeli okušati u ratu, nego su nemoćni hlali. Upravo tako, to su bile te kukavice koje se nisu htjele, koje nisu imale hrabrosti obračunati, što bi se reklo, prsa u prsa, nego su ovo im je bilo. Pa ovo mi je bilo najjednostavnije, ići ubijati nevino djecu i nedužne ljude, nemoćne u kući bez naoružanja, bez zaštite, to može, to je bila njihova hrabrost. Ja bi vas samo recite. Iskazali kao... veliki borci po navodnicima. Ja bih vas na posljedku pitao, kako ste rekli, dakle, vašeg brata, nevjestu i nečake su našli naši vaši roditelji koji su srećom izbjegli isti scenarij. Ono što bih vas htio pitati, dakle, da li je, kakav je bio odnos u to vrijeme prema njima? Dakle, oni su, dakle, domicilnih ovdje stanovnika. Nešto ste i govorili o tome da zapravo su imali problem i pri samom pokopu vaše obitelji. Pa je, to je mama i ujutro kad se znala je da nešto slijedi, ali nije vjerovala da se to opet može dogoditi. Naša je kuća udaljena, ova rodna, gdje smo se rodili, 1,5 km odavde. Ali nije jednostavno vjerovala da se tako nešto moglo i mama je našla njih tu, kako sam pisao, zapaljene kosti u kući i imamo ovo dvoje zaklanih tu pred kućom. A možete misliti kakav je to bio osjećaj. I tako da oni su tu, kažem, oni su kasnije i pokušali spriječiti pokop i pravili su smetnje, tako da je to jedno sve i pokopali. Mislite, nakon svega toga zločina da još ga spretiš, da se pokopa, preziđeliš, napravili su, to je njihov bio, jako dobar zanat, preziđenje puteve i barikada, tako su i njima prezidali pod kamenjem, da ih ne mogu dovesti do groblja. Ali eto, nekako im je izišla ta takozvana milicija i vojska i pomogla je još u ono vrijeme, nešto pa su i uspjeli, eto, I na kraju, evo, danas je 30 godina od tog zločina, rat je završio prije 25 godina, očekuje se da će ovdje dobiti spomen kuću vaš brat i mene eto zanima sama općina Ervenik danas, odnosno ljudi odavde, kako se danas oni odnose prema tome. Pa evo, danas vidimo predstavnici općine su tu, maltene svake godine su oni nazvaće tome obilježavanju i mislim da je korektno od njih. Eto, nadam se da će i spomen kuća već jedno doći na dnevni red, to tolike godine i toliko prepucavanja oko toga i obećanja i malo obilježavanja. Nekad sa jedne strane, nekad sa druge, pa je županija od Šibensko-kninska je... Nju se najviše čekalo hoće li ona pristati ili ne, oni su nažalost, eto, umjesto da su rekli odmah da one nisu kadri to odraditi, su
trebali su reći odmah i tu smo izgubili godinu i pol dana. Izgubili smo mi 30 godina, ali eto, u zadnjih dvije godine je početa intenzivnija, intenzivnija priprema i ispunjenje obećanja. I posljednje pitanje, vjerujete li vi da će Srbija izručiti zločinca koji je skrivio tragediju vaše obitelji? Jedino ako uđe u Europsku uniju, inače ga neće izručiti, to je moje 100% uvjerenje. A ono će onda će, ali čini mi se baš radi toga da ona neće nikad nije ući u Europsku uniju. Gospodin Čenkić. Puno je takvih tamo. No, hvala vam lijepo na razgovor. Znate li gdje? Molim? Znate li gdje? Pa mislim da je ovo.